danas smo predstavili treći od ukupno četiri dijela programa, predizbornog programa IDS-a grada Labina. Ovaj dio programa zove se Labin za sve generacije, upravo zato što želimo da u idućem periodu grad Labin postane još bolje mjesto za život svim generacijama naših sugrađana. Krenuli smo možda ovim mjerama koje smo danas morali sažeti u najkraćim mogućim crtama, krenuli smo sa mladim obiteljima jer smo svjesni da je jedan od najljepših trenutaka u životu rođenje djeteta, ali isto tako za jedan par financijski prilično zahtjevno. Dosadašnje naknade za novorođenčad u gradu Labinu nisu bile velike, mi smo ih odlučili udvostručiti na način da će roditelji za prvo dijete od sada dobivati 3000 kuna, za drugo 4, za treće dijete u obitelji 5000 kuna, za svako sljedeće 1000 kuna više. Jedna od mjera koju isto tako smatramo izuzetno bitnima je daljnje dodatno sufinanciranje boravka djeteta u dječjem vrtiću, a to je za one obitelji koje u jaslicama ili dječjem vrtiću imaju dvoje djece. Za drugo dijete u obitelji boravak u jaslicama ili vrtiću postaje besplatan. To naravno znači da će grad pokriti punu cijenu do ekonomske cijene koštanja vrtića za drugo dijete u obitelji i nadam se da će to biti jedna od mjera koja će od strane mladih roditelja biti jako dobro prihvaćena, a možda će se netko evo nakon svih ovih mjera koje radimo i odlučiti za još jedno dijete u obitelji, što nam je upravo i cilj. Nažalost, moramo reći da imamo velik broj djece s teškoćama u razvoju, kako u vrtićima, tako i u školama. Grad Labin će osigurati pomoćnike u nastavi i asistente u vrtićima svakom djetetu s teškoćama u razvoju za koje medicinski se dokaže da je pomoćnik zaista potreban. Vjerujem da će mnogim roditeljima na taj način olakšati njihov boravak u dječjem vrtiću. Danas mogu reći da ćemo graditi dječji vrtić na Vinežu novi i u prvoj fazi će se djeca koja se danas nalaze u starom dječjem vrtiću na Vinežu preseliti u taj novi dječji vrtić u blizini poslovne zone, ali ostavljamo mjesta i za daljnju rekonstrukciju, odnosno nadogradnju još vrtićke, odnosno jasličkih skupina. Ono što ćemo napraviti po pitanju učenika i studenata za koje želimo da nam se nakon svog školovanja vrate u naš grad je, to radimo sa lokalnim gospodarstvenicima i vjerujem da smo se jako dobro povezali, novi jedinstveni sustav stipendiranja u Hrvatskoj na način da će se učenici i studenti koji se školuju onim kadrovima koji su lokalnom gospodarstvu potrebni, moći će ostvariti stipendiju od 15.000 kuna godišnje na način da će grad osigurati kao i do sada, kao i ostalim stipendistima, 7.500 kuna godišnje, a minimalno taj iznos će osigurati lokalni gospodarstvenik i nakon završetka ugovora o stipendiranju, odnosno nakon završetka školovanja tog učenika ili studenta, njega će u Labinu čekati siguran posao. To naravno nije sve, moramo misliti i na naše najstarije sugrađane, oni su izgradili naš grad, mi smo im jako zahvalni, ali im je u ovom trenutku potrebna posebna skrb, posebna pažnja. Što se tiče najstarijih Labinjanki i Labinjana, u sklopu novog doma za starije osobe dobit će najkvalitetniju institucionalnu skrb u gradu, a naravno da ćemo i širiti mrežu izvan institucionalnih usluga u sklopu dnevnog centra doma za starije osobe, jer znamo da neki penzioneri žele i imaju potrebu samo tijekom dana boraviti u društvu svojih vršnjaka, a ipak na večer žele biti, vratiti se u svoj dom i spavati doma. Nekim, mnogim umirovljenicima u našem gradu je potrebno donijeti obrok, dovesti obrok do kuće i to će i još mnogo toga biti omogućeno u sklopu novog doma
za starije osobe.